Dado, čekaj. A dobro, nije ime, to ni javila da tu ona tamo su mojila. Uh-oh, imam problem. E, ne! Možete skidati. Ti sad skidano. Oči, oči. Se nasmiješ. Ova je riba najbolja. A ovo je sad, čuješ? Pačko? Ovo je sad komentar. Kako uvijek okrene drobom, jeben ti. Da ja prdržim od ispod. Ne. Nama se gubi lovra u ovoj pozadini. Odlično. A valjda. I na kraju će ponaca bo. Da? Ništa, onda... Ne bude, to je... To je... Muku dava.
160. Patača. Čale od kojeg? 1, 2, 3 komada. Sada je 82. Što? 84, ajde. Išao ti onoga? 180. Mjesto 48. Koji je to? Jere Brzić. 62. U kantun tamo metni. Moje matan. Jedan. Koliko komada? Koliko lovre ima komada? Dva komada. 38 najveći primjer. 38. 1, 2, 3, 4, 5 komada. Sad ćemo biti najveći. Da, ovo. 118, čekaj. On je buca. 122 najveći. Što je ovo gotovo? 242. Ko je ovo? Ko je ovo? Nismo oko 1, 2, 3, 4, 5 komada. Koliko stavio? 314. Pre u 16. I nadam se da ćemo u svim sljedećim natjecanjima biti brojniji i da će nas bolje vrijeme pratiti nego što nas je pratilo danas. Pa ću početi čitati od onih koje riba danas nije htjela. E sad prelazimo na one koji su osvojili medalju. Dakle, treće mjesto, Podlanica Biograd, Jere Brzić, 248 grama. Evo Jere. I to i diploma za prvo mjesto i medalju. Imamo jednu i medalju. Evo ga. Jere, čestitam. Bio je dobro. Biće bolje. Na drugom mjestu je iz Donata Zadar, Ivan Pavić, Filip, 262 grama. I na prvom mjestu je Lovre Milin, Zubata Zadar, 314 grama. Bez gipsa. Stani tamo pa ćete se sastaviti. Imamo i nagradu za najteži primjerak. Najteži primjerak uhvatio je isto Lovre Milin, 122 grama. I Lovre će dobiti ovaj jedan mali pekarić. Evo, još jedan slučaj. Ajde stani tamo u sredinu. Evo, ovo su bili naši laureati i to su na naši mladi. E, sad ću vas ja sviđa. Da mi neko vidi. Gledajte u nas. Gledajte u nas. Športsko ribolovno društvo Sipa iz Benkovca postoji već 10 godina. U svom klubu trenutno imaju 53 aktivna člana, od čega 10 članova mlađeg uzrasta. Godinama već organiziraju ovaj kup na kojem se bez obzira na ulov uvijek pobrinu za dobru zabavu. Samo dva primjerka je bilo jer je bilo stvarno grozno vrijeme i nije se moglo ništa loviti, ali smo osigurali malo reći 100 kila ribe. Bilo je puno, puno više ribe. Koliko će ove godine biti? A bit će. U startu imamo barem 250 kila, 300. Pa evo, ovo je već 9. natjecanje u Panuli što se održava. Krenulo je u ribnici i onda smo već nekoliko godina ovdje se prebacili u Karin. Jer je samo natjecanje naraslo i ljudi su malo
željni vidjeti svega toga. Unatoč vrlo promjenjivom i čudljivom vremenu, kup Karinskog i Novigradskog mora ipak je održan. Na vrlo teškom i zahtjevnom terenu nadmetala su se 34 natjecatelja, 16 u ribolovu panulom, dok se po prvi put na ovom kupu u ribolovu štapom s obale okušalo 18 natjecatelja u kategoriji U16.